zidovi Nazaretske sinagoge, okupani molitvama i časnim tonovima Božji riječi, mirisali su onako kako se i danas može osjetiti u domu Božjemu. Na dan gospodnji ondje bi se okupili vjernici, marljivi u zakonu i oni koji dođoše po čašu novoga nadahnuća za težak život koji ih je tvrdoglavo povlačio u dubine malodušja a nađe se i onih koji su, eto, malo došli u sinagogu. Kako bi u mojim ušima odzvanjale riječi 61. poglavlja proroka Izaije, dok ih čita mladi rabi koji se istom vratio u svoj kraj, kada su mu pružili sveto pismo, razmotao je svitak i pronašao tekst. Pravi je podvig mudro progovoriti, pred onima s kojima ste odrasli dijeleći dogodovštine, zabilježene tek u nestašnosti djetinjstva i prve mladosti. Oči novoga učitelja, Nazarećanina, vedro i otvoreno, bez sustezanja i bez napadanja, susretale su poglede svih okupljenih kada je dovršio čitanje. Bijahu to mirne oči, obremenjene iskustvom puna čovještva. Govor milosti, ispunio je drevni prostor. Nije samo vrhuška moćnika u glavnome gradu odbacila i nasmrt osudila Isusa. Lukino evanđelje nedvojbeno pokazuje da smo to učinili već mi, njegovi znanci i sumještani, koji ga od malena poznamo ili barem tako uporno mislimo. Znaju nazarećani i Izaiju i Iliju i Elizeja, Udovica, koja se od svojega uboštva zajedno sa sinom već spremala umrijeti, primila je čudesan dar. Stranac u službi stranoga kralja, na proročku je riječ, u vodama Jordana isprao bolest koja ga je nagrizala. Pripadnost narodu nije dosta da bi čovjek postigao spasenje Božje. Treba pažljivo proučiti dubinu i širinu Božjega zakona, koji traži da se svi spase i dođu do spoznaje, treba ga srcem usvojiti i rukave zavrnuti. Gospodine, u Nazaretu smo stali na svojemu pragu i nismo s Marijom rekli da, a ovoga se puta nije riječ zalahorila na uho proroku, ti si riječ tijelom postala da se do usmrt poniziš. Nisi ti Josipov sin nego vječni sin Oca koji je na nebesima